Rijeka dobiva veliko pojačanje iz Napolija. Josip Radošević nije se naigrao tamo, zato je opcija posudbe u Rijeku vrlo izgledna. Dujčić raste iz dana u dan, sve bolje i bit će veliko pojačanje, potvrdio trener Kaljarija Gianfranco Zola. UEFA je na svojim stranicama objavila najpopularnije vratare svih vremena, pa se tako među 54 imena pod Hrvatskom nalazi ime Vladimira Beare, legendarnog golmana Hajduka. Niko Kranjčar ponovno zabija za svoj QPR, bio je strijelac na gostovanju kod Stoke Citya. Kramarićev Leicester izgubio od Manchestera. Hrvatska je zaključila nastup na Katarskom svjetskom prvenstvu porazom od Danske 28-24, kauboji najlošiji do sada završili kao šesti. PBZ Zagreb Indoors ostao bez branitelja naslova, Marin Čilić otkazao zbog nezaliječene ozljede ramena. Ivo Karlović tako postao prvi nositelj, a u prvom kolu odmah duel naših Dodiga i Delića. U Eurokupu CDVita je nakon prave drame u produžetku svladala Virtus Romu. Hrvatska će imati još jednog predstavnika na All Star Weekendu, tako će uz Nevena Spahiju koji će sjediti na klupi Istoka u utakmici novaka najjače Lige svijeta zaigrati i Bojan Bogdanović. A Mario Hezonja našao se u najboljoj akciji tjedna Eurolige. U noćnom slalomu Schladminga Hrvati ostali bez druge vožnje. Vaterpolisti Dubrovačkog Juga su u Gružu odličnom predstavom svladali mađarski Solnok 11-9 i ostali neporaženi u skupini Eurolige. Hokejaši Medvešćaka svladali su Dinamo iz Rige s 2-1. Medvedima je to druga gostujuća pobjeda za redom i korak bliže do igravanju.